Održan je Međunarodni znanstveni simpozij o 150. obljetnici rođenja Janka Barlea. Svećenik, kanonik, povjesničar, etnograf i glazbeni pisac Janko Barle, iako je po rođenju Slovenac, sav je svoj život i djelovanje posvetio Hrvatskoj i hrvatskom narodu, te tako svojim bogatim radom povezao dvije zemlje i narodnosti. On je zapravo svojevrsni most koji je povezivao Slovence i Hrvate i proučavanje časopisa Sveta Cecilija mogu zaista reći da je on bio čuvar hrvatske povijesti. Oživljavao je crkvene pjesme, seminare organizirao za voditelje tadašnjih zborova, također simpozije. Bio je zapravo velika osoba za Hrvatsku. Janko Barle bio je sakupljač i izdavač narodnog glazbenog blaga, visoki djelatnik Hrvatskog glazbenog zavoda i član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Poseban trag ostavio je na stručnom časopisu za sakralnu glazbu Sveta Cecilija. 910. se prvi put javlja u tom listu i onda 915. on postaje čak i urednik Svete Cecilije i onda kao urednik mijenja cijelu strukturu časopisa. Tako da unutra se pojavljuje vrlo često on, ali za jako zanimljivim člancima, evo i za naše vrijeme danas. Dakle, tu su razne teme gdje piše kod nas piše o našim starim pjesmaricama, citari oktokordi, pavlinskoj pjesmarici. Onda se puno osvrće isto na Hrvate u Mađarskoj, u Austriji. Očito ima vrlo snažan kontakt s njima. Tako da vrlo su to vrijedni članci i za naše vrijeme danas. U opusu je najviše vrijedi njegovo 27-godišnje djelovanje kao urednik Svete Cecilije, to je časopisa koji još uvijek izlazi i koji paralelno s nama, crkveni glazbenik u Ljubljani, nekako kolaborirao sa Zagrebom i Ljubljano. On objavljao u Ljubljani u crkvenom glazbeniku, a naši Slovenci isto tako blagodarno ovdje u Zagrebu u Svetoj Ceciliji. Tijekom simpozija nastupili su pjevački zborovi Slovenski dom iz Zagreba i zbor Collegium pro Musica Sacra. Brojni govornici i stručnjaci prikazali su Barleov rad i njegovu angažiranost u hrvatskom i slovenskom povijesnom kontekstu.